nisi kadar sazvati sjednicu. Pa ja imam sva na formu. Da sazovi sjednicu. Ti ideš me govoriti. Sazovi sjednicu. Ne, Božu Petrova ću zvati za mišljenje. Božu Petrova je sada kadar. Božu Petrova ću zvati. Neću se s vama raspravljati. Neću raspravljati. Ako ćete sjediti. Ti si prvo počeo govoriti meni, obraćaj se meni, a ne ja tebi. Pitao sam vas, jeste li prisutni ili niste prisutni? Sjednica nije počela jer nemaš kvoruma. Imam kvorum ako ste vi prisutni. Kako govorite? Niste prisutni. Prisutni ste, kako govorim. Izaću vam. Zađite, vam je da nemam kvoruma kad izađete. Vam je počet ću sjednicu jer imam s vama kvorum. Ako nemam kvorum, pričekat ću kolegicu Orešković koja kasni. Vi ste tražili ovo, saslušanje kojeg ste sada pripali. Pričekaj kolegicu Orešković. Vidimo se. Pričekaj kolegicu Orešković, vidjeli ste junaka na dijelu. Ako se dogodi, onda praviti cijelu. A koje su tvoje namjere? Moje namjere su raštititi sve što radi ova vlada koju vi podržavate. Ti se mutiš, pa ne možeš ti što takve, samo će se zamutiti. Gospodine Zekanoviću, kada mi takvi kao vi kažu da sam mutež, dakle ja mogu biti samo ponosan na to što radi. Dakle, vi ste čovjek koji ste se okrenuli potpuno, koji podržavate ovu vladu. Ti si uvijek na istom tragu. Dakle, ja sam zemljaškom, antibakserskom i demagoškom. Tako je, a vi ste čovjek sam sebi. Vi ste čovjek koji je dokazao da je zemlja okrugla jer ste trčali u suprotnom smjeru od Plenkovića da biste završili u njegovom zagrljaju. Dakle, vi ste najbolji dokaz nakon Magiljana da je zemlja okrugla. Nisi, ako si sposoban voditi državu, pokazao si danas, nisi kadar dovesti četiri osobe na antikorupcijsko vijeće. To je tvoja sposobnost. Sada vi, gospodine Zekanović, u nastavku. Gospodine Grmoja, evo. Dobili ste upute, nastavite, a kada dođe kolegica Orešković, onda ću vas... Dakle, za razliku od tebe kojim zapovijeda Marija Selak Raspudić, ja nemam šefa. Dokazao sam 100 puta da nemam šefa. Ja sam ponosan, ako mi zapovijeda Marija Selak Raspudić, jedna čestina pametna žena, a ne AP kojeg niste uspjeli privesti ovdje, jer je sada u ogromnim korupcijskim skandalima. Transkripti svjedoče iz Nacionala, dakle, da su se namještali poslovi gdje je trgovina utjecajem najbliže kruga Plenkovićevih suradnika od Marka Milića, dakle, do ostalih koje vi podržavate. Navičar, klanjan je udro laž. Ajde.